Više od 1000 prometnih nesreća zabilježeno je na prometnicama naše županije u prošle godini. To je čak i povećanje u odnosu na prije, no sačuvano je više života, što je neprocjenjivo. To se djelomično može pripisati i zakonskim odredbama, pa je tako sve manje mladih osoba koji izazivaju nesreće, što je ranije bio veliki problem. Broj prekršaja je dalje ostao na previsokoj razini. Evidentirano je 160 vozača koji su skrivali prometnu nesreću pod utjecajem alkohola. Iako je to 3% manje u odnosu na 2013. godinu. Nedopuštena brzina je bila uzrok nesreće u 211 prometnih nesreća ili 2,4% više. Od ukupno 9 prometnih nesreća s poginulim osobama koje su se dogodile u prošle godini, zabilježeno je 5 nesreća na autocesti Zagreb-Lipovac. Najčešće okolnosti koje su prethodile prometnim nesrećama s nastradalim osobama su pogreške vozača zbog nepropisne i neprilagođene brzine. Nažalost, u tim prometnim nesrećama smrtno je stradalo 9 osoba, što je 40% manje nego u 2013. godini. Teške tjelesne ozljede zadobilo je 108 osoba, koliko je zadobilo i u 2013. godini, a lakše 499 osoba, što je 6,7% manje. U prometu je ponovno stradalo i puno najmlađih. Evidentirali smo 46 stradanja djece ili 4,5% više nego u 2013. godini. Nažalost, dva djeteta su smrtno stradala, 6 djece je teže ozlijeđeno u prometu, a 38 djece je zadobilo lake tjelesne ozljede. To i je najvažniji razlog zašto je dalje valja ustrajati na edukacijama, akcijama, ali i povećanju opće prometne kulture, kako bi sve podigli na još veću razinu, a rubrika poginulih, osobito djece, ostala prazna.